Možda si došao ovdje jer gledaš na budućnost i srce ti se steže od neizvjesnosti. Možda se pitaš, hoće li sve biti u redu? Hoćeš li ti biti u redu? Bog zna za tvoj strah. I baš zato ti šalje ove psalme koji će promijeniti način kako gledaš na svoje borbe. Danas ću ti pokazati 2 najmoćnija psalma o Božjoj zaštiti i hrabrosti. Ovo nisu samo stihovi. Ovo su tvoje oružje protiv straha. Pretplati se na kanal, jer svaki video je poruka koju tvoja duša treba čuti. A ovaj video će te naučiti kako hodati bez straha, čak i kad se sve oko tebe čini nesigurno. Prije nego što počnemo, ako želiš da nastavimo kreirati sadržaj i serijal na temu vjere i psalama, napiši riječ podržavam u komentaru. Tvoje mišljenje nam znači više nego što misliš. A evo što su neki od vas napisali u komentarima na prošlom videu o psalmima i što me dotaklo. Svi psalmi su istiniti, Bog je uz nas. Hvala ti, Jahve moj, ljubim te svim srcem svojim i svom dusom svojom. I drugi komentar isto osobito lijep glasi: svi psalmi govore istinu i spasenje. Obećanje Božje da je uz nas u sve dane života. U Jahvi neka se hvali duša moja. Ako i vi želite da u nekim od naših videa pročitamo vaš komentar, ostavite ga ispod ovog videa. Možda upravo vaše riječi dotaknu nečije srce. Prvi psalam koji Bog šalje kad se osjećaš u strahu je psalam 27. Jahve mi je svjetlost i spasenje. Koga da se bojim? Jahve je štit života moga, pred kime da strepim? Kad navale na me zlotvori da mi tijelo žderu, protivnici moji i dušmani, oni posrću i padaju. Ako me otac i mati ostave, Jahve će me primiti. U Jahvu se uzdaj, o junači se, čvrsto nek bude srce tvoje. U Jahvu se uzdaj. Ovo su samo odabrani dijelovi psalma. U nekim epizodama ovog serijala čitat ćemo cijele psalme, od početka do kraja, u tišini, s prostorom za tvoju osobnu molitvu i razmatranje. Nekada ćemo ih tumačiti, nekada ćemo ih samo pustiti da govore tvojoj duši. Jahve je svjetlost i spasenje moje, koga da se bojim? David počinje ovim pitanjem. Ali to nije pitanje sumnje, to je pitanje vjere. Kad kažeš Jahve je moje svjetlo, kažeš da nema tame koja može sakriti put ispred tebe. Kad kažeš Jahve je moje spasenje, kažeš da nema situacije iz koje te on ne može izvući. Kad navale na me zlotvori da mi tijelo žderu, protivnici moji i dušmani, oni posrću i padaju. Možda se osjećaš okruženo problemima, možda ti se čini da svaki dan donosi novu bitku, ali čuj ovo, tvoji neprijatelji, bio to strah, tuga, krivnja, bolest, oni će se spotaknuti, oni će pasti, ne zbog tvoje snage, već zbog njegove. Jedan od stihova kaže: u Jahvu se uzdaj, o junači se, čvrsto nek bude srce tvoje. Najteži dio vjere nije vjerovati da će Bog djelovati. Najteži dio je čekanje. Ali David ti govori: dok čekaš, budi hrabar. Dok čekaš, neka ti srce bude jako, jer Bog radi čak i kad ti ne vidiš njegov rad. Drugi psalam koji Bog šalje kad se osjećaš u strahu je psalam 91. Ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, reci Jahvi, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj, u koga se uzdam.
Nećeš se bojati strašila noćnoga, ni strelice što leti danju, ni kuge što se šulja kroz tmine, ni pošasti što harao podne. Iako smo samo izdvojili djelić ovih mudrih stihova kako bismo imali vremena da vam protumačimo značenje ovih moćnih riječi. Odmah na početku psalam kaže: Ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, prebivaš, ne posjećuješ, ne dođeš ponekad, prebivaš. To znači da tu živiš. To je tvoj dom, pod zaštitom Višnjega, u sjeni svemogućega. Zamisli to, kao da si dijete koje se sakrilo u majčin naručaj. Ništa te ne može dosegnuti, jer si pokriveno njegovom ljubavlju. Odmah nakon tog isto moćan stih kaže: Reci Jahvi, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj, u koga se uzdam. Ovo nije molba, ovo je izjava. Bože, ti si moj zaklon, ti si moja utvrda, u tebe se uzdam. Kad to kažeš naglas, nešto se mijenja u tvome duhovnome svijetu. Imaš potpuno pouzdanje u Boga i znaš da je On tvoj pravi put. Lijepo je čitati psalme, no ipak se trebamo zapitati kako ih možemo primijeniti u svakodnevnom životu. Kad se ujutro probudiš i strah ti bude prva misao, reci u sebi: Jahve je svjetlo moje i spasenje moje, koga da se bojim. U teškim trenucima kad ne vidiš izlaz, kad se osjećaš osamljeno i napušteno, kaži sebi: čekaj Jahvu, budi hrabar, neka ti srce bude jako. Ova dva psalma nisu magična formula, to su Božja obećanja. To je način kako Bog vidi tebe kao dijete pod njegovom zaštitom. Možda ti se sada čini da se boriš protiv cijelog svijeta, ali istina je, cijelo nebo se bori za tebe. Ovi psalmi nisu samo za čitanje, to su za življenje, to su tvoj štit i tvoje oružje. Sljedeći put kad te strah pokuša poraziti, uzmi ove psalme, čitaj ih naglas, moli ih iz srca i gledaj kako se sve mijenja. Pretplati se da ne propustiš mudrost koju dijelimo s tobom. Podijeli ovaj video s nekim tko se možda bori sa strahom. Do sljedećeg susreta zapamti, ti nisi sam. Jahve je svjetlo tvoje i spasenje tvoje i nema ništa čega se moraš bojati. Nemoj još napustiti ovaj video. Ostani još samo 1 minutu. U svijetu punom buke, sada te ostavljam u tišini. Izabrao sam za tebe jedan stih i želim da u tišini o njemu razmatraš i da ove riječi iz psalma još jednom prođu kroz tvoje srce.